Pozdrav svima i dobrodošli u Šećerlaminu kuhinju. Jesen uveliko pokazuje svoje pravo lice smjenjujući tople sunčane dane onim malo hladnijim tmurnim danima. Takve dane najviše volim provoditi u kuhinji i isprobavati nove recepte. Tako sam za vas isprobala ove malene školjkice punjene džemom koji mirisom i teksturom podsjećaju na štrudlu. Uz nekoliko sastojaka imat ćete finu slasticu uz kafu nekoliko dana. Pa da krenemo sa pripremom. U 200 ml toplog mlijeka dodati 1 kesicu suhe germe, dodati i 1 kašikicu šećera, promiješati pa ostaviti da se germa aktivira. Uz dijelu dodati 250 g omekšalog maslaca ili margarina pa izraditi mikserom. Dodati i 3 kašike šećera u prahu i opet izmiješati. Postepeno dodavati mlijeko sa germom. U smjesu postepeno dodavati brašno pa zamijesiti tijesto koje se ne lijepi za ruke. Ja sam utrošila ukupno 550 g brašna. Tijesto ostavite 30 minuta na toplom. Kada je nadošlo, tijesto podijeliti na 2 dijela, oblikovati u loptu i što tanje razvaljati. Čašom praviti krugove, a višak tijesta pokupiti
premijesiti i naravno opet iskoristiti. Na krugove kašikicom stavljati film. Po želji možete puniti džemom ili nutelom, a ja sam punila kombinacijom domaćeg džema od šljive i maline. Sada možete vidjeti na koji način zatvaram školjkice. Preklopiti jedan kraj preko drugog, prstima stisnuti i viljuškom dodatno pritisnuti da nam ostane šara. Školjkice redajte u pleh obložen papirom za pečenje. Pecite ih u rerni zagrijanoj na 180 stepeni nekih 15 minuta ili dok ne dobiju blago rumenu boju. Vruće pospite šećerom u prahu. Tople ili hladne poslužite uz čaj ili kafu. Prijatno! Za više ovakvih videa pretplatite se na YouTube kanal Šećerlamina kuhinja i podržite moj rad lajkom. Sugestije, pohvale i kritike napišite u komentar, a ako vam se recept sviđa podijelite sa prijateljima. Hvala na gledanju i veliki pozdrav do idućeg videa.